Krim policija dovršila je kriminalističko istraživanje kojim je otkriveno niz počinjenih kaznenih dijela gospodarskog kriminaliteta u hotelima Maestral. Naime, trojica zaposlenika u dobi od 38, 45 i 54 godine tijekom prošle i pretprošle godine su pronevjerili i krivotvorili službene i poslovne isprave, a sve kako bi za sebe pribavili imovinsku korist. Radili su to na način da su po izvršenoj naplati hotelskih usluga po odlasku gostiju iz objekta da smještaja naknadno, neosnovano u informacijskom sustavu trgovačkog društva umanjivali cijene smještaja te su tako razliku stvarno naplaćenog iznosa i iznosa na računima koje su naknadno ispisivali zadržavali za sebe pribavivši korist od preko 550 tisuća kuna, a sve na štetu imovine hotela Maestral. Dubrovačka televizija neslužbeno doznaje da je riječ o 38-godišnjem Matku Munitiću, 45-godišnjem Josipu Papcu te 54-godišnjem Anti Jurkoviću. Neki od njih nagrađeni su za deset i više godina rada u majstralima, a jučer su nagrađeni i kaznenom prijavom koju je policija proslijedila državnom odvjetništvu. Iz majstrala danas bez komentara. Hotelima SRLDD nisu primili nikakve službene informacije te stoga ne možemo komentirati ništa od navedenog. U potpunosti podržavamo rad MUPA i surađujemo s relevantnim službenim tijelima te ćemo u skladu s novim saznanjima reagirati u cilju zaštite imovine i ugleda tvrtke. Gospodarski kriminal počinjen je na recepciji hotela Vis u kojem je Matko Munitić bio šef recepcije. Munitić je inače bivši hns a na lokalnim izborima 2017. bio je peti kandidat na listi DDS-a za gradsko vijeće grada Dubrovnika. Nakon što je prošle godine u medijima objavljena informacija o pronevjeri u maestralima, Munitić je dao ekskluzivan intervju za Dubrovačku televiziju. Evo što je kazao. Ja mislim da svako ko radi pošteno kako treba, on ima se tu čega bojati. Tako da... Jeste li vi radili pošteno na recepciji? Jesam, radio sam pošteno na recepciji, sigurno. A vaše kolege? Mislim da jesu i oni. S kime se radi, radio, radio se pošteno. No s tim se ne slažu policijski službenici kriminalističke policije. O samoj krivnji Munitić je Lani kazao. Što ćete ukoliko se utvrdi da ste krivi? A pa priznat krivnja. Neću reći nisam kriv, ako sam kriv. Apsolutno, mislim. Ako je netko kriv, netko snosi odgovornost. Ja prvi, ako sam kriv, snosit ću odgovornost. Ako sam nesavijesna... Spremniš se snosit odgovornost? Ma, apsolutno. se utvrdi da ste Ma, vi zamračili na... ili otuđili. Apsolutno, apsolutno apsolutno neka institucije rade svoj posao. Floskula je to koja se koristi u Hrvatskoj svakodnevici još od njene samostalnosti. Policija je tek jučer podigla kaznenu prijavu. Prema zakonu, sam kazneni progon započinje upisom kaznene prijave u upisnik, a ta radnja je usmjerena na razjašnjavanje sumnje jesu li navedene osobe počinile kazneno djelo. Naravno, ako postoji sumnja protiv njih sudac istrage uz ispunjenje zakonom propisanih uvjeta, može odrediti istražni zatvor. Put od kaznene prijave do same optužnice, a pogotovo pravomoćne presude, dug je put. Osobito u hrvatskom pravosuđu. Zašto je policijska istraga trajala punih 11 mjeseci? Zašto će istražni zatvor osobama za koje je utvrđeno postojanje osnovane stumnje tek biti određen, ako uopće i bude? Zašto će se narodu ponovno prodavati priča o mogućnosti utjecaja na svjedoke kad se na njih već moglo utjecati punih 11 mjeseci? Ne znamo poznato je samo jedno novca nema a odgovornih za sada također nema hoće li ih ikada biti obzirom na naše sudstvo i politički utjecaj na pravosuđe doista ne znamo